U narednim minutama razgovaramo sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Komšićem. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala vam poziv. Gospodine Komšić, ovo krenimo od teme koju smo upravo malo čas imali priliku vidjeti, problem privremenog finansiranja institucija. Zašto predsjedništvo Bosne i Hercegovine u proteklom periodu kao eto formalni predlagač nikada nije uputio u proceduru prijedlog? Gospodin Dodik nije želio da to uradi. Nacrt budžeta je došao u februaru u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i gospodin Dodik kao neko ko predsjedava predsjedništvom i određuje i dnevni red sjednica predsjedništva i zakazuje sjednice predsjedništva, jednostavno nije želio da ga stavi na dnevni red, pravdajući to time da je ovo kao budžet starog vijeća ministara i da bi trebalo novo vijeće ministara predložiti budžet. Eto, to je po njemu glavni razlog. No, međutim, po meni postojali su svi uvjeti da se o tome raspravlja odmah, čim je budžet došao u predsjedništvo. Zašto HDZ Bosne i Hercegovine vrši opstrukcije kada je riječ o sjednicama vijeća ministara? Pa, vjerovatno zbog gospodina Dodika, da se čim prije realizuje ono što gospodin Dodik hoće na državnom nivou, a to je formiranje vijeća ministara sa predsjedavajućim vijeća ministara gospodinom Tegeltijom. To je to. Vraćaju neke dugove jedni drugima, vjerovatno. Ovo što radi HDZ zapravo radi u korist gospodina Dodika. I obrnuto. I obrnuto, da. Gospodine Komšiću, tokom preuzimanja predsjedavanja predsjedništvom Bosne i Hercegovine u narednih 8 minuta, otprilike ste rekli šta će biti vaši prioritet. 8 mjeseci, što sam je rekla 8 minuta. 8 minuta. Neće to biti toliko kratko, 8 mjeseci. Ste kazali koji su otprilike vaši prioriteti djelovanja. Između ostalog ste istakli rješenje pitanja, odnosno pokušaj rješenja pitanja razgraničenja, odnosno evo sve ono čemu smo svjedočili proteklih nekoliko dana. Hajde da to stavimo u jedan širi kontekst. Riječ je o pokušaju da se sa susjednim zemljama, odnosno vrhovima vlasti u susjednim zemljama uspostavi neki kontakt, jer objektivno, otkako završeni izbori, nismo imali nekih susreta i kontakata, izuzev nekih multilaterala, kao što je to bilo nedavno na Jahorni, kad je bila predsjednica vlade Republike Srbije prisutna. Da se pokuša otopliti taj odnos, tako da kažem. Prije svega mislim i na zvanični Zagreb i na zvanični Beograd. Da li će oni na to pristati, ja ne znam. Do sad nisu baš pokazivali neku želju za tim. I da se možda u nekoj novoj atmosferi razgovara o ovim spornim pitanjima. Pitanje granice i razgraničenja naših država već je skoro dvije decenije, više od dvije decenije na stolu i nije se maklo s mjesta. Očigledno da je riječ o nekim malo težim pitanjima i težim stvarima. Ali svejedno, bez obzira koliko što je bilo teško i kakvi odnosi trenutno bili, naša je obaveza da radimo na tome. A kako mislite raditi na tome? Evo, Milorad Dodik je kao član predsjedništva, sada član predsjedništva Bosne i Hercegovine, iskoristio pravo na vitalni nacionalni interes. Narodna skupština Republike Srpske ga podržala. Šta vi možete raditi? Ne treba vama Dodik za ove stvari o kojima ja sad govorim. Ovdje nam treba sa vrhom Srbije kontakti da vidimo da postoji li zaista volja da mi riješimo, na primjer, pitanje razgraničenja sa Srbijom. Lakše je sa Srbijom u tom smislu komunicirati jer je sva vlast koncentrirana na jednom mjestu. Ako krenete u razgovore sa Republikom Hrvatskom, to je već malo teže jer mislim da ni gospodin Plenković kao premijer i šef HDZ-u Hrvatske ne kontroliše apsolutno situaciju ni u HDZ-u, niti u svojoj vladi, što se vidi po ovim novim dešavanjima. Kažem, svejedno, treba raditi na tome. Ja ne znam zašto bi Dodiku bilo, zašto ne bi bilo interesu da se riješi pitanje, na primjer, granice sa Srbijom, na način da to odgovara i Srbiji i Bosni i Hercegovini i sa Republikom Hrvatskom, na način da to odgovara i Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Mislim da se može. Na kraju krajeva, u ovoj regiji jedina granica koja je riješena, imamo potpisan sporazum, jeste granica Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Riješili smo to. Dakle, moguće je rješavati stvari ako se zaista... Dakle, do Bosne i Hercegovine nije, hoćete reći? Pa nije do nas. Mi stalno tražimo neke izlaze, neka rješenja. Obično je riječ o tome da druge države imaju neka uslovljavanja prema nama. Republika Srbija uslovljava, na primjer, priču o Drini, hidropotencijalima, ima dole još Uvac, čini mi se, gdje prolazi Beograd-Bar pruga, to je sporno za Republiku Srbiju. Za nas nije sporno da se granice odmah, da se potpišu sporazumi na račun takozvani avnojevskih granica, onako kako smo priznati od strane međunarodne zajednice, pa da se onda eventualno ulazi u neke priče da vidimo može li se šta korigovati ili ne. Sa Republikom Hrvatskom imamo taj problem na moru, morske granice, on neće da
pristanu da se realizuje taj čuveni sporazum Tuđman Izetbegović koji je definisao granicu. Imamo taj problem gore koji se pojavljuje na Kostajnici. Dakle, Hrvatska to odbija da riješi. Mada imamo već potpisan sporazum, parafiran sporazum između dva pokojna predsjednika, tako da kažem, i mi nemamo ništa protiv da se taj sporazum, kada je riječ o Republici Hrvatskoj, poštuje. Da, ima onih koji imaju nešto protiv. Gospodine Komšiću, tema aluminij. Aluminij se gasi. Ko je kriv za raspad ovog giganta? Znate šta, bilo bi ružno, zaista, da sad ja zloupotrebljavam tu situaciju na način da kažem, jesmo vam rekli šta će se desiti. 2015. mi smo kao stranka DF-i izašao na aluminiju iz tadašnje vlade. Na način kako je Dragan Čović mislio da se upravlja javnim preduzećima, konkretno aluminiju. Na aluminiju je puklo sve. Pardon, istina, SDA ga je tada podržala u takvom načinu upravljanja tom kompanijom. Riječ je bila o smjeni i uprave i nadzornog odbora. Mi smo na tome se razišli tada sa SDA-om i HDZ-om. Bilo bi ružno, kažem, da se sad vraćam na to i govorim, pa jesmo vam govorili da to ne ide tako. Nažalost, šteta je tu postignuta. Ona je... Ima li ikakve nade? Pa ima nade da se nešto u postupku stečaja te firme možda dođe da se vidi koji su dijelovi firme održivi pa da mogu nastaviti da rade. Ali postoji vam i tu neki razni planovi, koliko ja znam, preko tog prvog plinarskog društva, što je u stvari riječ o ruskoj kompaniji, da sad ne duljim i objašnjam nadugo i naširoko šta je sve u igri. Riječ je u otvaranju vrata Rusima da za jeftine pare uđu u zdrav dio aluminija i nastave poslovanje onako kako oni hoće, ali u paru sa Lukom Ploče. Jer je riječ o vezanoj političko, ekonomskoj trgovini Luka Ploče i ostaci aluminija. Rusi se čini se spominju u mnogo segmenta ovdje u Bosni i Hercegovini. Pa dobro, oni nadiru. Vrlo su agresivni, probitačni, ekonomski, obavještajno, politički, niko im se ne suprotstavlja zapravo. Za kraj, gospodine Komšiću, jer nažalost nemamo više vremena, da je situacija nestabilna na političkom tlu ovdje u Bosni i Hercegovini, govori činjenica da se u posljednje vrijeme dosta govori o svojevrsnoj novoj koaliciji od septembra. Šta vi mislite o tome? Ima li neko bez koga se može na državnom nivou? Pazite, ja mislim da od te priče nema ništa. Ja vidim da to lansira SDP, vjerovatno je želja malo da zadrže sad kadrove, da im se ne osipaju iz SDP-a, jer pričom da ima nekog izgleda da SDP uđe u vlast, on će početi zadržavati ljude koji se osipaju iz SDP-a. Ono što je Šarović rekao, gospodin Šarović, on je prvi to čak pomenuo, da SDS od jeseni ulazi u priču o formiranju vlasti, je zapravo šta on misli time, da li ulazi zajedno s Dodikom? Da li on misli da to uradi bez Dodika? Šta to znači? Da li može dobiti podršku HDZ-a za to? Ne znam. Te su mi priče nekako sve, kako bi to naš narod rekao, na dugom štapu. Nisu mi realne. Osim toga, niti jedna nova priča, niti jedna nova koalicija ne donosi rješenje elementarnog problema gdje sad je zapelo. Dakle, šta je stav kada je riječ o NATO-u? Da li ta nova koalicija donosi aktiviranje mapa, odnosno slanje godišnjeg nacionalnog programa u Brisel, i da li ta nova koalicija, na primjer na federalnom nivou, bi značila to o čemu SDP govori, da li bi to značilo da su oni spremni da ispune Čoviću zahtjeve koje on ispostavlja vezane za izborni zakon? Bez odgovora na ta pitanja ne mogu vam komentarisati ništa, ne mogu reći ima li tu nekog sadržaja, odnosno mesa, ili je riječ o samo demagogiji i PR nekim političkim potezima prije odlaska na godišnji odmor. Gospodine Komšiću, hvala što ste izdvojili vrijeme za Dnevnik 2 Federalne televizije. Hvala vama na pozivu.